Pa prije svega pozdrav za sve prisutne. Hvala za dobrodošlicu. Tu je sa moje lijeve strane gospodin Nović, s kojim sam bio suigrač i moj bivši trener 4 godine radi Poljak. Pa tako je to u životu ovoga. Bio sam 20-ak i više godina u muškog rukometa, nisam naravno razmišljao, niti čovjek može razmišljati gdje ćete put dalje odnijeti. Od 1.8. sam na čelu rukometnog kluba Podravka, nešto više od 3 mjeseca, to funkcionira za sada jako dobro, mislim da svi skupa možemo biti zadovoljni, i ja kao trener igračica u klubu, a same djevojke. Dobro nam ide prilagodba, ako uopće možemo pričati o prilagodbi. Ja sam se malo onako pitao kad sam preuzimao kako će to izgledati, jer nije praktično niti bilo. To je isti sport, slični ili isti treninzi, neke nijanse se razlikuju, opet zavisi od toga koji klub razinu ima, kakve igračice ili igrače trenirate, sami tim trenažni proces. U ovom trenutku vodim taj rukometni ženski dio, tako nazovemo, što ne znači da sutra opet put ne može odmijeti u drugom pravcu. To je moj posao i kad su se događale te ponude, odnosno ponuda za Podravku, nakon par mjeseci nekakvih kontakata stigljivi koji su prerasti sve veće i veće, rekao sam pa to je moj posao, svaki dan to radim, toga živim i to treba tako shvatiti kao novi izazov. Onda je umeđu vremenu došao i poziv čelnika Hrvatskog rukometnog saveza koji se poklopio i sa razmišljanjem vodećih ljudi u klubu koji me nisu sprečavali ako do te suradnje dođe. I u kratkim crtama dogovorili smo suradnju i sad sam na čelu uz aktivno vođenje rukometnog kluba Podravka i rukometašice seniorske reprezentacije Hrvatske i eto danas krećemo u jednom Piterskoj na desnoj ruci jednu longetu koja se skida i trebala bi kroz par dana biti u trenažnom procesu. Ono na što ne možemo utjecati, to je u svakom slučaju tjelesna, odnosno na što možemo utjecati kroz rad u klubu je tjelesna priprema igračica, jer zato neće biti previše vremena osim nekih taktičkih rukometnih treninga i da se nadamo da neće biti kroz ova 2 tjedna i odigravanje prvenstvenih utakmica nekih novih povreda, međutim na to nikad ne možete utjecati, to je viša sila. Ono što bi volio da se zadrži na ovim problemima koje su sada, pa ćemo na prvom okupljanju, prvim trenizima pokušati čim prije to dovesti u jednu optimalnu. Koji prate hrvatsku reprezentaciju, to je stožer koji je u zadnje vrijeme bio cijelo vrijeme na raspolaganju. Samo jedna promjena je Antonio Pranić kao prvi pomoćnik umjesto Snježane Petke i to je jedina promjena koja je u ovom trenutku napravljena.